Evo, dobro jutro svima. Dakle, 2022. godine, kad je donošen zakon o strancima, jasno smo upozoravali da zapravo jedan oblik dokidanja kvota će drastično spustiti cijenu rada. Tada, kao i jutros, kolega Hrebak, ali tada neki drugi iz sabornice su nas proglasili populistima da strašimo narod, da plašimo narod, da se to neće dogoditi. Mi smo svi više manje danas svjedoci da se upravo to i dogodilo. Na jutrošnjem čitanju, dakle prvom čitanju zakona o strancima, vrlo jasno, temeljem iskustva koje imamo, nam se manifestira činjenica da je Hrvatska postala država u koju strani radnici dolaze, dok radnici iz Hrvatske odlaze. Hrvatski radnici iz Hrvatske, dakle. I to je zapravo jedna slika budućnosti koju smo mi dobili od aktualne vlasti. Nekako oni zaboravljaju činjenicu da se naša država suočava, htjeli mi to priznati ili ne, ali činjenice su tu vrlo jasne, da se iz države iseljava ogroman broj mladih, obrazovanih i sposobnih ljudi, a s druge strane vlast ovakvim nedefiniranjem kvota, otvaranjem granica države stranim radnicima zapravo otvara mogućnost dodatnom snižavanju same cijene rada u Hrvatskoj i pokušavaju nekakvim bacanjem dimnih bombi pričati o nekim demografskim mjerama i gataju kao baba Vanga što bi to trebalo napraviti da mi vratimo Hrvate koji su se odselili. Nekako se čudim da međuresorno nemamo jednu intenciju stvaranja prilika za naše ljude i nego nekako pod krinkom otvaramo ili oškrinjujemo vrata sada u ovim izmjenama zakona visoko kvalificiranoj radnoj snazi koja će po istom modelu kao što se to dogodilo i 2022. sniziti cijenu rada visoko kvalificiranih radnika u Hrvatskoj, što na kraju će imati nekakvu korist od toga samo političari ili određene elite koje imaju određene agencije. Poglavito je tragična činjenica kad znamo da je bivši državni tajnik ministra Božinovića, dakle njegov sin je otvorio agenciju za uvoz radne snage. I ne shvaćam iz kojeg razloga smo mi došli do situacije da je u Hrvatskoj hrvatski radnik postao jedan višak i da jednostavno Hrvatska je prestala biti zemlja za hrvatskoga radnika i za hrvatske obitelji. To je ono što je suština ovih ovdje izmjena. Ono što smo mi i što ćemo predlagati u daljnjim raspravama, mislimo da je nužno, dakle, uvesti određene kvote na uvoz radne snage. Mislimo također da je nužno definirati deficitarna zanimanja na kojima nama nedostaje radne snage u Hrvatskoj, kao i definirati određeni popis zemalja iz koje možemo uvoziti radnu snagu. Mislim da je to dugoročno jedini oblik zaštite hrvatskog radnika, cijene rada u Hrvatskoj, a onda samim time i hrvatske budućnosti.